Baštinimo 17. stoljeća Splita, grada u kojem smo tijekom mandata s vama i uz vas okusili gorčinu rata i slast pobjede. Dočekali smo Oluju i Vlak slobode. Ratu uprkos, sa zrnom dišpeta i puno ljubavi gradili smo, oporavljali i obnavljali naš Split. Poneseni ostavštinom predaka i zalogom budućnosti, obećali smo i učinili mnogo. Ponekad i više nego li su okolnosti omogućavale. Obavezivala nas je riječ data vama, dragi sugrađani, i sam grad, njegova dična prošlost i ljudi. Zaborav potiskuje događaje iz netako davne prošlosti. Valja nam se podsjetiti kako bismo mogli nastaviti dalje uz vašu podršku graditi Split po mjeri i za čovjeka. Već je razdoblje drugog dijela 1995. a osobito protekla 96. godina značila prekretnicu. Split je konačno počeo oblikovati se po uzoru na suvremeno opremljene i komunalno dotjerane gradove Europe. Poglavarstvo grada Splita osmislilo je i realiziralo postupno obnovu kulturnog, duhovnog i urbanog identiteta. Uz pomoć svojih građana postavili smo dobre temelje planovima razvoja. Izgradili smo važne komunalne objekte, uredili mnoge javne površine, podigli životni standard. A djelovanje gotovo svih javno-komunalnih poduzeća doseglo je visoku zavidnu razinu. Istina je, uvijek se može i više i bolje. No, teška gospodarstvena situacija, još uvijek nedovoljno poduzetničkih projekata, nedostatak financijskog kapitala na ovom području, te vrijeme pretvorbe i privatizacije otežali su mnoga nastojanja. Stoga, sve učinjeno možemo zahvaliti vama koji ste pozitivnim aktivnostima požrtvovno i savjesno obavljali povjerene vam građanske obveze. Podsjetimo se povijesne jezgre Splita upisane u UNESCO registar svjetske kulturne baštine, koja je donedavno bila opterećena višegodišnjom nebrigom. Izuzetno složen i odgovoran zadatak obnove povjerili smo Uredu za povijesnu jezgru. Uredili smo istočne podrume Dioklecijanove palače i na Sudamiju 1996. pokazali javnosti bogatstvo stoljetne ljepote, izvornost nastanka grada. Obnovljene podrume stavili smo u funkciju suvremenog življenja. Na prostoru Zlatnih vrata okončano je uređenje dijela samostana Svetog Martina i pripadajuće crkvice, najstarijeg primjerka starohrvatske sakralne arhitekture. Antički carski mauzolej, splitska prvostolnica, dobio je uređeni, sanirani i konzervirani prostor, a na rivi nakon 10 godina rada obnovljena je crkva Svetoga Frane i samostan kojem smo vratili izvorni prostor i tako omogućili Splitu jedinstveni doživljaj spoja duhovnog i kulturnog bivanja u arhitekturi koja čuva spomen na velikane splitske povijesti. Štujući ostale vjerske zajednice, grad je sudjelovao u troškovima uređenja sinagoge Splitske židovske općine. Projekt
1700, započet 1995. obuhvatio je planom rada desetogodišnje razdoblje u kojem Splitu treba vratiti puninu urbanog sjaja. Sudjelujemo u obnovi graditeljske baštine sredstvima dobivenim tiskanjem doplatne marke i od prodaje prigodnog zlatnog i srebrnog kovanog novca. Pomogli smo tiskanje vrijednih knjiga i postavljanje izložbe vrsnih hrvatskih umjetnika. Gostovali smo u Parizu u palači UNESCO. Predavanja naših stručnjaka, izložbe od palače do grada, te suvremene i moderne umjetnosti, kao i film I palača rodi grad, pokazali su iznimne 17-stoljetne trajne splitske vrijednosti. Civilizacijski napredak i ekološka svijest potaknuli su na izgradnju kanalizacijskog sustava gradske luke. Projekt stoljeća, nazivaju ga mnogi, jer njima Split dobiva mogućnost gospodarskog, osobito turističkog razvoja. A uređaj Katalinića Brig sagrađen je za još viši stupanj pročišćavanja splitske luke. Jedini smo grad na Mediteranu s čistim morem u putničkoj brodskoj luci. Opet se možemo bez straha kupati na Bačvicama, jedinstvenom mjestu radosti generacija Splićana. Odlučili smo gradu vratiti ovaj zanemareni prostor. Sagrađen je faksimil zgrade naše moderne arhitekture, a uskoro će biti gotovi i ostali sadržaji u novom dijelu objekta. Istovremeno s izgradnjom kolektora dotjerali smo i ostalo gradska kupališta, uredili šetnice uz more, postavili klupe i koševe za smeće. Organizirali smo akcije čišćenja podmorja. Kupalište Bene oplemenili smo sadržajima na radost djeci. A cijelo područje Marijana pomno čistimo, pošumljujemo i čuvamo od požara. Desetljećima devastirano staro splitsko groblje Sustipan danas ima dotjerane zelene površine, prostor za šetnju i duhovne memorije. Novom gradskom groblju Lovrinac posvetili smo dužnu pažnju, proširili prostor, uredili staze i zelene površine. Službe komunalnih djelatnosti uložile su veliki napor podizanju standarda kvalitete življenja. S ponosom ističemo da je naš Split svakim danom čišći, zahvaljujući ne samo djelatnicima čistoće i postavljenim kontejnerima, već i sve odgovornim ponašanjem građana. Mnogo smo učinili na održavanju cesta i prometne signalizacije. Samo u prošloj godini možemo se podičiti s više od 40 zahvata. Posjetimo se tek nekih. Na Marijanu smo dotjerali dvije važne paralelne prometnice, šetalište Ivana Meštrovića i Supilovu ulicu. Na obodu povijesne jezgre uređujemo Marmontovu ulicu, a Matošićeva i Križeva u pučkom dijelu grada popločane su po uzoru na tradiciju mediteranskog podneblja. Ustom je ozračju dotjeran Lučac, dok su istočni dio rive i trajektna luka nakon izgradnje kolektora dobili primjerenu urbanu opremu. U novijem dijelu grada ulicu Hrvatske mornarice, Poljičku cestu, Velebitsku ulicu. Split je dobio nove semafore, zeleni val i na tri raskrižja akustične signale za slijepe osobe. Redovno održavamo gradske kolnike i pješačke zone, prometne znakove i signalizaciju. Takav Split konačno dovodimo do grada s uređenom cestovnom mrežom.